predsjedniče vlade, iz svega ovoga se postavlja jedno logično pitanje. Čiji ste vi premijer? Ove parlamentarne većine očigledno da nijeste. Danas, na najvažniji prijedlog koji ste od trenutka kada ste izabrani za predsjednika vlade, predložili ovome parlamentu, 90% parlamentarne većine vam je reklo da neće da glasa za vaš prijedlog. Ostatak parlamenta, dakle nas, 44, koji čine novu vrednostnu parlamentarnu većinu, će vam vjerovatno, mi ćemo sigurno, jedan dio vjerovatno, podržati taj prijedlog. I vi mislite da budete naš premijer? Nije logično. Nije logično, predsjedniče vlade. Valjda biste mogli prije toga da nas pitate želimo vas mi za premijera. Jer, i završavam sa tim, dolazite u situaciju da vas niko ne želi za premijera, da ste vi premijer. Ja vam stvarno na tome čestitam, to je umijeće, ali vjerujte mi, rezultati takvog umijeća, samo jedan podatak današnji u ekonomiji. Pad ekonomije od 6,4% u prvom kvartalu, može ministar Spajić zavrti koliko god hoće, to je zvaničan podatak Monstata. Dakle, 6,4%, broj nezaposlenih od kad ste vi premijer, skoro 10.000 je već. Predsjedniče vlade, ako vas neće ni opozicija, ni parlamentarna većina, nije strašno, podnesete ostavku.